je da danas predstavljamo jubilarnu 10. noć knjige. Ono što je 2012. godine započelo kao jedna entuzijastična i simpatična, ali skromna inicijativa, danas je najmasovnija kulturna manifestacija u Hrvatskoj. Kada kažem najmasovnija, mislim prvenstveno na broj sudionika koji u njoj sudjeluju, broj prijavljenih programa povezanih s knjigom, kao i broj raznovrsnih dionika koji se svatko iz svog područja u okviru ove manifestacije knjigom bavi. To je ovogodišnja noć knjige koju čestitamo 10. obljetnicu i zaista koju čestitamo što je kao manifestacija kroz sve ove godine rasla i razvijala se, odvija u okviru godine čitanja koju je Vlada proglasila u prosincu prošle godine. Ideja zbog koje smo upravo ovu godinu proglasili godinom čitanja ima nekoliko izvorišta. Prvo, taj je prijedlog sadržan u našoj nacionalnoj strategiji poticanja čitanja, ali što je još važnije, smatrali smo da ovu pandemijsku godinu u kojoj smo onemogućeni participirati brojnim kulturnim događanjima koja uključuju veliki broj sudionika ili veći broj sudionika, s pravom možemo posvetiti upravo čitanju, dakle jednoj aktivnosti koju vežemo uz intimni prostor, koja nikoga ne ugrožava, a svakoga po njoj sudjeluje čini bogatijim.